Emir Vjedić je decembra prošle godine održao preskonferenciju u sjedištu svoje stranke. Tad je on iznosio svoju obranu. Ono se branio u predstavu šutnjom, onda svoju na preskonferenciji medijima obranu izlagao. I tom prilikom je zahtijevao, a ima nekih 40 tužiteljica i tužilaca, po imenice, dakle imenom i prezimenom od zamjenika tužitelja Jezdimira Spasojevića, da prouči predmet i dao mu upute šta treba da uradi. To se još nikad nije dogodilo u istoriji države i prava ovdje. Zatim je 5. februara podnio krivičnu prijavu, a nakon podnesene krivične prijave, znate vi da krivičnu prijavu može podnijeti svako i tako dalje, idu provjere činjeničnih, pravnih okolnosti, puno provjera ide prije nego što se donese odluka o pokretanju istrage. Vjedić podnosi prijavu ovome Jezdimiru Spasojeviću 5.2., a već 17.2. Spasojević donosi naredbu o sprovođenju istrage. Bez prethodne činjenične i pravne provjere osnovanosti navoda iz prijave, dakle, uzeo to što je Vjedić napisao zdravo za gotovo i požurio da to uradi, kako niko u Evropi to tako brzo u ovakvim slučajima nije požurio, niti može požuriti. I ovo je po mom mišljenju jedan eklatantan primjer otvorenog, javnog i drskog političkog pritiska na pravosuđe, počinjeno od strane Emira Vjedića. Ali je jako sporan i vrlo razočaravajući da na to je pristao zamjenik tužitelja Jezdimir Spasojević. Ja sam jutros se odazvao uredno na poziv, a poziv nije baš bio uredan. Dakle, poziv sam dobio juče. Juče sam dobio poziv, a danas sam se odazvao. I nakon što mi je zamjenik tužitelja Jezdimir Spasojević predočio okolnosti za koje on mene sumnjiči, sam napravio, ili smo napravili, moje kolegice i ja, jednu činjeničnu i pravnu analizu cijelog slučaja i zaključili da se protiv mene provodi istraga bez zakonskog osnova. Pa sam u popodnevnim satima podnio tužiteljstvu Tuzlanskog kantona opširan i argumentovan zahtjev za donošenje naredbe obustave istrage. Taj zahtjev sam proslijedio i federalnom tužiteljstvu i Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću, delegaciji Europske unije u BiH i Uredu visokog predstavnika. Tvrdnje navedene u Vjedićevoj prijavi su neistinite. Evo, ja sam ga tužio za klevetu, za niz laži iznesenih redovnom sudu, to je parnični postupak. Sad spremam drugu tužbu za klevetu, dakle, laž i klevetu. Dakle, on je naveo neistine. Ja nisam učinio niti jednu radnju koja mi se tom njegovom prijavom stavlja na teret. O tome posjedujem mnoštvo materijalnih dokaza. Čovjek izgleda meni ne može da oprosti slana jezera. Koja su javno dobra? Zamjenik tužitelja bez pravnog osnova primjenjuje retroaktivno zakon. On tretira prvu polovicu 2003. godine, a primjenjuje zakon od augusta 2003. A prije tog augusta je važio zakon i uvijek morate primijeniti zakon iz onoga vremena koje tretirate
pravnom analizom ili gdje se dogodio neki pravni odnos, bilo kakav pravni odnos. S obzirom na vrijeme koje je istraživao, mora je primijeniti tada važeći zakon, a to je zakon iz 98. godine. Ništa od onoga što mi se stavlja na teret nije istinito. A evo i da jest, nastupila je i relativna i apsolutna zastarjelost krivičnog gonjenja. Sad zakon kaže ovako, da niti jedan tužilac ne može poduzeti ni jednu pravnu radnju s ciljem pokretanja i vođenja istrage kada nastupi zastarjelost. Meni je nemoguće da povjerujem da zamjenik tužitelja Jezdimir Spasojević, koji dugo godina radi u pravosuđu, nije ovo znao ili bar morao znati. Ja vjerujem da je ovo namjerno previdio. Ignoris. Jer to je abeceda. To se prvo gleda. Ovakvim postupanjem su grubo povrijeđena moja ljudska prava, zaštićena Ustavom, zakonom i međunarodnim konvencijama, a posebno pravo na pravičan postupak iz člana 6 Evropske konvencije za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda, zbog čega ću iskoristiti sva raspoloživa pravna sredstva. Vidite, normalno je da branim sebe, jel? Ali na ovoj poziciji, dragi moji sugrađani, danas sam meta ja, spletke, a sutra ćete biti vi. Dakle, ovakvo pakovanje mora da se spriječi i da se zaustavi. Jer ako to meni tek poželi jednog od političara, Envera Bjedića, ovaj zamjenik tužitelja Spasojević uradi, pa što će onda drugim ljudima koji možda ne mogu ili ne znaju da se brane? Mislim da je ovo opasno za društvo. Opasno za društvo. I ja se nadam, ja vjerujem u pravosuđe. Ja ne vjerujem Jezdimiru Spasojeviću, ali ja vjerujem u pravosuđe. I vjerujem u neovisno pravosuđe. I ja se nadam da će moj zahtjev biti ozbiljno razmotren i da će u vezi s njim biti donesene odluke po zakonu. Da će vidjeti drugi ono što zamjenik tužitelja Spasojević nije znao ili nije vidio ili nije htio da vidi.